5. otvoreno pismo predsjedniku Srbije, gospodinu Vučiću. Književnica Bisera Sudić-Buškailo. Za Boga miloga, ostavite nam bar koje stablo u vašim šumama. U selu mojih roditelja Dolovu bila je jednom jedna divna šuma zvana Vranjača. Njene bukve su bile stoljetnje i moćne, a borovi smrče do neba ponosno uzdignuti. Bila je to jedna od rijetkih šuma na Pešteri. Vi ste već bili na Pešteri, vidjeli ste i taj dio Srbije gdje gotovo da nema više nikakvog života i gdje vaša vojska sada može vježbati svoje manevre u tim pustim prirodnim ljepotama. U tomom selu Dolovu kod Tina sjekli su danonoćno, godinama, decenijama, pola vijeka, koliko se samo ja sjećam, tu stoljetnju šumu Vranjaču. Kada bih kao mala djevojčica vidjela blatnjavim i neasfaltiranim putem da se valjaju kamioni prepuniti posječenih velikih stabala, bježala bi u strahu uz brdo, u strahu od te strahote koju su oni nosile sa sobom. I sada zadrhtim kada se sjetim tih kamiona. Dugo godina mi nije bilo jasno zašto sam se ja bojala tih strašnih kamiona koji su prevozili te moćne balvane? I tek sada znam. Sada kada sam obišla svijet i završila te velike škole, sada znam zašto. Drveće je živo biće, čovječe. I ono je patilo što se tako divljački sjeklo zimi, ljeti i proljećem i u jesen bez prestanka. Ja sam osjećala tada tu njegovu bol, njihovu bol i patnju, tu njihovu vrisku, tu njihovu slomljenu energiju sam tada osjećala, taj njihov strah što nestaju tako krvnički i sječeni. Posjekli su sve što je bilo veliko. Surovo uništavali tu Božju prirodu, bez osjećaja, samo zato što je bila na nemjestu. Rasla je na zemlji gdje su živjeli Bošnjaci, koji nisu znali da je brane ili nisu mogli da je brane od bezdušnih neljudi. I tako je ta prelijepa šuma iz Vranjače nestala. No moje selo je jedno od rijetkih na Pešteri koji ima još jednu stoljetnu šumu, klisuru. I sada ti krvnici šume i te proklete zemlje u zemlji Srbiji prešli su na tu drugu stranu sela i seku i taj još neposječeni dio, to drugo krilo tog šumskog orla. Bože dragi, spasi tu jadnu šumu i uputi te ljude i neljude na pravi put. Osvijesti ih, Bože, i pokaži im šta jedna šuma znači. Jedan put, fabriku, kuću, grad može čovjek napraviti za godinu, dvije, ali jednoj stoljetnjoj šumi treba 100 godina da poraste. Znaju li to ti ljudi u Srbiji? Ja živim sad daleko od tog divljaštva. Živim u zemlji gdje se ne smiju posjeći stabla bez odobrenja grada koji je veoma teško dobiti. Živim u gradu koji ima na hiljade i hiljade stoljetnih stabala usred centra grada i okolo, gdje stanovništvo ima gdje da izađe, da nadiše se čistog zraka i da u tim ljepotama, tim stoljetnim prirodnim spomenicima kulture uživa. Na mnogim tim stablima su zalijepljeni znaci gdje piše: ovo drvo je spomenik prirode. Oni su moderni u nauci i mnogo čemu ispred Srbije, ali oni znaju da ne trebaju biti bezdušni sa prirodom, da se ne smije tako sjeći stabla, da ih treba čuvati, jer to su zdrava pluća stanovništva. Mi u Sandžaku i u Srbiji uopšte to ne znamo. I zato za 100 godina
kako smo nastavili, nećemo toga biti svjesni. Iako su nas učili u školama u Srbiji kako su Njemci za vrijeme rata krali i odnosili naše blago, šume, nisu nas pak tada učili kako ljudi iz Beograda dolaze u Sandžak da kradu našu šumu koja znači život tom čovjeku koji tu živi. A taj čovjek koji tu živi može pomoći samo tu svojim životom Srbiju. Zar ima ukusnijeg mesa, mlijeka, kajmaka i pešterskog sira igde na svijetu? A ako tog seljaka ne bude tu više, odakle će zemlja Srbija dobijati to blago? Ko će danas tu više doći da živi? Putujem puno po ex-Jugoslavijom i Evropom i vidim mnogo i razmišljam da u Hrvatskoj nisu protjerali Srbe, ne bi sada imali divljinu i nigde kuće i u razmjeru 300 km, gdje im je sada umjesto ljudskog života samo još životinski život ostao u tim sada nacionalnim parkovima. Ili uzmimo Bosnu. Svuda gdje je protjerano jedno stanovništvo, odlazi i oni drugi narod koji je tu ostao. Odlazi iz te svoje pustinje jer kome je dobro biti sam? Nikome. Zato, predsjedniče, učinite nešto i naučite svoj narod u Srbiji da čuva i te šume. To su i vaše šume. Ne dajte da isijeku, molim vas. Na Pešteri su ciče zime, upravo jer nema puno šuma. A to što je bilo, decijane me su sekli oni iz Srbije i odnosili je. Zašto naglašavam oni iz Srbije i Beograda? Zato što u cijelom Sandžaku, ni u jednom gradu sa većinskim bošnjačkim stanovništvom nema šumsko gazdinstvo. To je u vrijeme Miloševića sve premišteno. Pa je za šume Tutina, Novog Pazara, centar šumskog gazdinstva u Rašci, a za Sjenicu, Novu Varoš i druge gradove u Ivanjici. Odnose se šumska dobra iz Tutina, a Tutin ima samo šumsku upravu koja nema ni bankovnog računa, ni pečata, nema ništa. Dok je u Tutinu bila fabrika drveta Jelak, znalo se makar kada se šuma sječe, pošumljavalo se i držalo se tog prirodnog zakona sječe, a sada tog više nema. Znači, u cijelom Sandžaku nema ni jedna ustanova koja je zadužena za našu šumu. Sve centrale su daleko od naših gradova i sela, smještene su tamo kod onih koji ne znaju šta znači sjeći tu našu šumu i šta znači to malo lijepe šume na tom mjestu. Ej, ljudi, pa to je priroda i pripada zemlji Srbiji. Zar je bitno ko sada tu živi? Zar to nije sve jedno zemlja Srbija? Zar ne shvataju ti zločinci koji to bezdušno uništavaju? Stara stabla, da je jednom takvom stablu potrebno 100 godina da ponovo bude tako moćno. A ko zna šta se sve može desiti za 100 godina? Predsjedniče, stopirajte taj zločin prema prirodi. Zaustavite to jer i to je vaša šuma. Dajte nam ljude koji će to zaštititi. Pomozite nam i pošaljite tamo ljude koji će organizirati pošumljavanje i dati prirodi život i mogućnost da živi. Ne činite pustoš za Boga miloga. Tamo sada više nema ni zeca, ni medvjeda, ni jelena. Ni ptice više nema. A tamo gdje ptica nema, nema ni života. Da, Evropa se polako otvara za te naše vrijedne ljude, jer zna da je nezamjenljiv zdrav čovjek, a vi, znate li vi to? Zar je jedna država sretna bez ljudi? Ne, nije. Zato vam pomozite i ostavite nam ta stabla u tim vašim šumama. Preklinjem vas. Radi tih živih bića, radi života koji je tu Bog dao. Dužna sam što moram ovako da vas molim, što nemamo predstavnika koji će se boriti za to, koji bi vam otvorili oči i pokazali taj veliki problem koji vi jednostavno možete da riješite. Sigurna sam da biste ga vi riješili, da ovo ranije ste znali, no
Samo sada vas molim, ne čekajte dugo. Požurite da zaustavite taj zločin nad prirodom, jer svakog sata odlazi u nepovrat po nekoliko stoljetno stabalo. Tužna sam što moj narod ne zna što znači drvo. A u Kuranu se jasno tome govori, jer da je taj čovjek tamo svjesni značaja, izašli bi žene i djeca i starci i svi bi izašli na put tome. Novi Pazar i Tutin i Sjenica, to su najzagađeniji gradovi. A zašto? Pa ljudi, pa zato što nema drveća u gradu i okolo grada. Ne mogu da shvatim i ne znam da li je moj narod toliko ubijen u pojam da ne zna šta znači sačuvati jedno stablo. Ili baš ne smije o toj državi svojoj ništa reći. Ne smije se protiv toga boriti. Da, možda i ne smije. I ja sam prošle godine htjela svoju livadu na planini Zekavici pošumiti, ali birokratija u Beogradu mi nije to dozvolila. Zato mislim da je moj narod tu nemoćan. A gledala sam ljetos na Pešteri kako se hiljade ovaca pokušava sakriti od sunca pored jednog jedinog trna. Zaplakala sam na tom tugom. Zato vas molim, ostavite nam makar tu klisuru. Pa ste vi svjesni šta stabla u vašoj šumi znače. Zato vas pišem sada ovako o ovom gorućem problemu. I ovo je peto otvoreno pismo o gorućim problemima u Sandžaku vama. Ja pišem ta pisma vama jer znam da ćete to riješiti. Znam, osjećam da vi imate taj ugrađeni čip za prepoznat istinu i dobro svom narodu. A i činim ovim pismima svoju ljudsku dužnost. Zato vas molim, učinite nešto. Zaustavite odmah tu sječu šume. Pomozite tim našim stoljetnim stablima u toj i vašoj šumi da prežive. I drvo i sva šuma će svima dobrom vratiti, predsjedniče.